Početci su, dakle, moja majka je došla na tu ideju radeći u klinici za tumore gdje se svakodnevno susretala prvenstveno sa ženama koje su bile u potrebi da se tako izrazim, za drugom kosom, nakon što su se suočili sa raznim karcinomima koji su, nakon što su liječene bilo kemoterapijom ili zračenjem, ostale bez kosa. Od te ideje, kada je to moja majka započela, prošlo je već 25 godina i tijekom tih 25 godina mi kao firma, dakle to moji roditelji, ja sam se kasnije priključio, smo uspjeli se održati i profilirati u toj branši kao prvi u Hrvatskoj, a i u široj okolici. To je ono što nas sve čini, sve nas koji ovdje radimo, koji smo tijekom ovih 25 godina prodefilirali kroz ovu našu malu firmu, sve nas to čini sretnim, jer činjenica kad se uglavnom žene, imamo dakle i muškaraca koji dolaze, i djece ima, koji dolaze kod nas iz potrebe, dakle nakon bolesti koja je dovela do toga da su ostale bez kose, i kada je možemo na određeno vrijeme vratiti njihov mir, osmijeh, sve nas to čini sretnima, a i ponosnim što već to uspijevamo na jedan zadovoljavajući način već 25 godina raditi.